Dobrodošli nazad. Kampanja traje. Kao što znamo, HSS i Krešo Beljak ušli su u Restart koaliciju. Idu zajedno na ove izbore. Međutim, nakon previranja u HSS-u koje smo gledali prije nekoliko godina pri odabiru novog vodstva stranke kada ju je preuzeo Krešo Beljak, a onda su se strasti smirile. Ponovno problemi, čini mi se, za HSS. Nama je u studio stigao predsjednik Hrvatske seljačke stranke, dakle županijske organizacije i načelnik općine Koprivnički Ivanec, Mario Švegović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo da odmah pojasnim razlog zašto problemi, kako sam najavila, za HSS. Naime, i vi, ali i puno uglednih članova, reći ćete nam i koliki broj, napustili ste HSS. Zašto? Uoči izbora. Evo, da krenemo od početka. Ja sam davne 1995. se učlanio u HSS. Iz nekih uvjerenja i načela koje zastupa, znači, obiteljske vrijednosti. Sam dolazim iz radničke obitelji gdje su tu moji roditelji prenijeli na mene, a tako i nauka gospodina Radića i njegovog brata mi se činila prihvatljivim jer sam u tom okruženju i odrastao. Uh-huh. Nažalost, zadnjih godinu dvije ta načela niti bivši predsjednik aktualni gospodin Krešo Beljak ne zastupa. Nažalost, nema razumijevanja sa članovima s terena, ne prihvaćaju se nekakvi prijedlozi, dijaloga apsolutno izostalo zadnjih godinu dana kako sam ja postao predsjednik županijske organizacije. Mi smo i na glavnom odboru isto razmatrali neke probleme, međutim to se nije uvažavalo. Uh-huh. Zajedno sa mnom tu je izašlo još 4 organizacije i kroz tjedan dana je još jedna izašla. Ukupno je 6 organizacija izašlo zajedno sa mnom iz HSS-a Koprivničko-križevačke županije. Koliko je to otprilike članova? Pa to je sad trenutno 100-tinjak, međutim ljudi i dalje šalju poštu gdje se oni izjašnjavaju da ne žele više biti članovi. Ono što je bitno naglasiti, ja osobno ne idem niti u jednu drugu stranku. Ja čekam kada se čelnik trenutno aktualan makne sa pozicije predsjednika i nakon toga ću ja ponovo ući u HSS. Da, upravo sam to htjela pitati. Ostalite li vjerni, dakle, HSS-u iako ste izašli van? Jer mnogi su, dakle, iz HSS-a otišli. Gledali smo Marijanu Petir, koja se također nije mogla složiti sa Beljakom. Otišao je Nenad Matić. Nenad Matić je osnovao svoju zelenu listu. Tako. Marijana Petir sada ide s HDZ-om. Dakle, potpuno suprotno od odabira Kreše Beljaka. Možemo li to malo prokomentirati? Dakle, neki ljudi su se ipak odlučili na neki svoj put. Pa jesu se odlučili, to je njihova odluka i ja to mogu poštivati. Tako i moja odluka da ne idem nikud, jer kažem, ja sam stvarno ovoga pravi HSS-ovac u srcu i nikad nisam gledao, znači, da imam nekakve koristi. Donedavno sam bio i kao volonter načelnik, imam svoju struku koju sam završio i tako ću i dalje razmišljati. I ne bi mogao ovoga niti pred svoje bivše članove, sad s obzirom da nisam više predsjednik županijske organizacije, stati i reći da sam se prodao za nekakve sitnice, ne dolazi u obzir. To definitivno, tako su se izjasnili moje kolege iz drugih općinskih organizacija. Ja vas moram pitati što vas je najviše smetalo kod Kreša Beljaka? Pa nedostatak dijaloga. Uh-huh. Znači, to se samovolja promovirala i nekoliko ljudi u krugu, njegovom bliskom krugu su donosili odluke za, recimo, županiju, koja je baza od nekad bila. Mi znamo da smo imali predsjednika gospodina Friščića pokojnog. Tu je velika baza i bazen članova HSS-a koji definitivno ne podržavaju ovu trenutnu situaciju, a i vidite i sami da je još izašlo 6 općinskih organizacija, od koje su bile 2-3 ovoga jako ovoga cijenjene i veliki bazen članova izašao. A kada je, dakle, predsjedništvo stranke na čelu sa Beljakom odlučilo ući u Restart koaliciju, biste li vi učinili isto, odnosno je li konzultirano s vama ili bi možda ušli u koaliciju sa HDZ-om ili nekom drugom strankom? Pa mi smo imali na glavnom odboru koji je bio početkom godine, isto razmatrali smo više opcija, uh-huh, znači koja bi nam bila bliska u našem programu. Međutim, očito se tu nije moglo dogovoriti. Mi smo ovlastili predsjedništvu da oni mogu donijeti odluku, ali opet je trebalo uzeti i naknadne. Vi znate da se iz dana u dan mijenja, znači, situacija na terenu, radi se ankete, pa je trebalo možda i ovoga bolje i koje je nama prirodnije ovoga odabrati. Čak sam bio i za to da idemo samostalno. Uh-huh. Dobro, je li vas konzultirao možda netko iz predsjedništva stranke kada ste donijeli odluku o izlasku? Ipak s vama, dakle, velik broj članova, a i rekli ste sami, bit će ih još, koji izlaze iz Hrvatske? Nažalost, ne, i to vam je dokaz koliko ovoga vrijedila druga županijska
odnosno do sad županijska organizacija HSS-a sa ljudima koji su bili na čelu. Što posljedično može utjecati na rezultat izbora? Pa definitivno, ja kažem, nije se slušalo informacije sa terena. Članovi se nisu slušali. Mi smo često znali imati razgovor i da si svi ti članovi drugačijeg mišljenja nego koja se politika provodi na vrhu. Dobro, vidjet ćemo hoće li ipak reagirati Krešo Beljak, no sad je vaša odluka konačna, jel tako? Dakle, tako je. Do njegova odlaska nema povratka u HSS. Nema. I u drugu stranku nećete. Neću. Dobro. Moram još pitati, inače ste i dosta pratila sam kad sam se pripremala za razgovor vaš rad. Dakle, kritični kao načelnik općine, dakle, Piškornica, odlagalište Piškornica otpada vam je zapelo u oko. Bili ste dosta oštri kao što ste sad bili prema svom predsjedniku stranke, prema aktualnom ministru zaštite okoliša Tomislavu Ćoriću. Možemo li znati što je tu kulminiralo, ne bih rekla sukobom, ali upozorenjem prema ministarstvu da čini loše prema vašem kraju? Pa prvo bih htio naglasiti da ministarstvo samo očito ne zna što treba raditi. Po jednoj strani se gura, znači centar za gospodarenje otpadom, što znamo iz priloženog Marinščina, nije dobar koncept. Taj koncept se napušta. Općenito, gospodarenje otpadom u Hrvatskoj još uvijek tako nije riješeno na adekvatan način na razini cijele zemlje. Nije, nažalost, riješeno i onaj tko, a po drugoj strani se prisiljava građane Republike Hrvatske da razvrstave otpad na kućnom pragu. E sad je pitanje, odlučite se za jedan koncept. Vi ne možete ovo raditi da bi mogli ljude prisiljavati razdvajati, a po drugoj strani vi motivirate u stvari da pune crne kante. Dobro. Jer centar za gospodarenje otpada neće raditi ako nema miješani otpad iz crne kante. Ako nam je cilj da se to razvrstava, samo treba burzu sirovina napraviti koja će taj otpad preuzeti i opet ga reciklirati. Da. Što se događa konkretno na ovom odlagalištu? Pa na ovom odlagalištu, mi znamo, pred 2-3 godine gospodin Zinović se isplatio bonus, milijunski bonus. Navezao je puno smeća vezano, on je uvezao u stvari otpad iz drugih županija. Bojim se da se ne bi to opet desilo. Mi smo napravili 3D snimku i to je tvrtka napravila koja je ovlaštena, geodetski 3D snimak dronom. Utvrdili su da je 112.700 kubika. Mi smo ove podatke usporedili sa doveženim otpadom od strane Piškornice, sanacijsko odlagalište koje su nam dostavili. Ispalo da je to bi prosjek trebalo biti, dakle, samo odlagalište za Koprivničko-Križevačku županiju. Ne čak niti za Koprivničko-Križevačku, grad Koprivnice i 11 okolnih općina. I tu mora biti predobrađeni otpad. Međutim, a prema ovom što ste mi rekli, to je iz nekoliko županija riječ o ogromnim količinama otpada. Dobro. 4 županije i oni će definitivno kapacitet zapuniti vrlo brzo, a onda ćemo mi ostati u problemima. I najveći problem je što se planira izgraditi taj centar za gospodarenje otpada koji bi se izgradio na bazenu pitke vode koje koristi možda cijela Podravina. Da, jeste li radili nekakve istraživanja o tome? Dakle, ta količina otpada, svakako dio tih tvari odlazi u tlo, zagađuje izvor vode koji je blizu. Ima li već sada pokazatelja da je možda voda koju piju stanovnici upitne kvalitete? Istraživanja su odrađena, uzorke uzima i Hrvatske vode. Međutim, najveći incident se desio 2016. godine kada se požar pojavio na odlagalištu i tu je vjerojatno došlo do oštećenja podzemne membrane. Nakon toga su se vrijednosti arsena, teških metala, znatno povećali 1000 puta i definitivno je značajno da je to propustilo. Ukoliko se to i dalje koristi, vi morate znati da to odlazi od tlo, a to će kad tad doći na izvorište pitke vode. A što ćemo onda? Da. A voda je u budućnosti ko danas nafta. Je li netko iz ministarstva, ne mora nužno ministar, ali je li netko reagirao na dopis? Ma, nažalost, nije nitko reagirao. Ja sam prije odlazio u ministarstvo, razgovarao sa tajnikom vezano za ovu dozvolu za gospodarenjem otpadom koja je izdala županija. Da nije u redu da se na tako mali prostor i na to vodozaštitno područje dovozi iz 4 županije. Međutim, rekli su mi da nadležnost ima županija, jedan prebaciva lopticu na druge. Evo, vi ste i kao političar, možete iz te strane prokomentirati, iako kažem, evo sad izašli ste iz HSS-a, ali ostajete političar u nekom smislu riječi. Kako komentirate, evo, bili ste i sami, rekli ste u ministarstvu, da tamo ljudi jednostavno ne odreagiraju na nešto na što ih upozore građani? Dakle, nisu li oni tamo ipak zbog svih nas?
Pa trebali bi biti, ali ste i sami svjedok današnje politike, situacije da se tu pogoduje nekim ciljanim skupinama. Nažalost, to je u ovom, nazovimo to tako, biznisu jako izraženo. Mene ne zanima tko sa kim kakav posao ima dijel ili obavezu. Ja sam sad i ko HSS-ovac, nisam nikada nikome bio ništa dužan i neovisan sam. Međutim, vjerojatno postoje ljudi koji su nekome dužni i ne reagiraju. Činjenica da smo trebali imati odlagalište za grad Koprivnicu i 10 općina povećalo se na 4 županije. Tko je to dopustio? Htjeli smo napraviti referendum. Nije nam od ministarstva uprave bilo odobreno. To su dokazi, znači, da se gura jedna ciljana skupina, a ne razmišlja se. Tu sad nije bitno samo mještane općine Koprivnički Ivanec. Vi toga imate na razini cijele države. Taj koncept treba napustiti, ima neka nova tehnologija, penali vjerojatno nekakvi budu, ali treba gledati, znači, za zdravlje, to je ono bitno što, za što se ja borim kao načelnik općine Koprivnički Ivanec za svoje sugrađane, a i mještane okolnih općina i grada Koprivnice. Da, još samo kratko pitanje, mislite li da će se to pomaknuti ovim izborima, da ćemo dobiti sustav koji možda mora biti funkcionalniji u državi u svakom smislu te riječi, dostupan građanima više nego što je bio do sada? Ja se nadam da bude, ali imat ćemo prilike vidjeti nakon 5.7. Vaše predviđanja? Pa teško je predvidjeti jer su došli u drugu izbornu, ja ću se osvrnuti na drugu izbornu jedinicu, dosta zvučna imena i sigurno će biti raspršeni glasovi, teško je predvidjeti u ovom trenutku. Hvala. Ko god bude relativni pobjednik, imat će problem sastaviti vladu. Da, to smo svjesni. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.